Središnje ekumensko bogoslužje svjetske molitvene osmine za jedinstvo kršćana u Osijeku održano je u Kapucinskoj crkvi Svetog Jakova. Ovaj susret okupio je predstavnike katoličke, srpske pravoslavne, evangeličke, kalvinske i pentakostalne crkve. Nakon što je zajedno izmoljena molitva kajanja te pročitana riječ Božja, đakovačko-osječki nadbiskup Đuro Hranić održao je prigodnu homiliju. Mi inače se između sebe susrećemo. Postoji neki oblik povezanosti, suradnje onome što je potrebno. Nema među nama, to se promijenila sasvim klima, da bismo se mi prozelitski postavljali, da bi netko nešto protiv nekoga imao. Klonimo se u javnosti, pa i kad imamo nekakvu zamjerku, to rješavati preko novina, nego više tražimo prigodu kad jedan drugome možemo kazati u osobnom susretu. I mislim da se stvara jedno novo ozračje među nama, da se stvara jedno ozračje povjerenja, uzajamnoga prihvaćanja, razumijevanja i da je to pravi put da se nešto onda može promijeniti. Ne može se voditi ekumenski dijalog i postići ne znam kakvi rezultati u ekumenskom dijalogu ako se ljudi između sebe ne razumiju, ako nemamo uzajamno povjerenja. Nakon homilije uslijedila je ispovid vjere, molitva vjernika i molitva gospodnja, te pozdrav mira. Potom je predstavnik svake od crkva uputio prigodnu riječ. Bez obzira na novo nastalu situaciju i složenost u ovim vremenima punim iskušenja izazvanim pojavom virusa, sabrali smo se u ljubavi Božjoj i ove godine gospodnje po staroj tradiciji ovdje kod Kapucina u samostanu kako bi pokazali pre svega hrišćansku ljubav i zajedništvo i činjenicu da bez obzira na sva iskušenja koja nas sustižu moramo misliti na zajedništvo i da nam je zajednički spasitelj Isus Hristos. Molitvena osmina za jedinstvo kršćana je izuzetna prigoda, a istodobno i čast da može bilo tko nazočiti pa čak i služiti na slavu Božju takvom prigodom. Mislim da svake godine ne samo da se približavamo jedni drugima u našoj vjeri i da taj blagoslov koji primamo od Boga je velika snaga koju mi ne samo treba da nosimo tom prigodom, nego da i dijelimo jedni s drugima i da ponesemo u naše domove, tako da rastemo u milosti i jačamo u vjeri. Jer kako je Bog jedan i crkva je jedna i mi težimo tomu da budemo jedni s Bogom. Naši su susreti u molitvi svake godine izuzetno bitni, jer Isus ima samo jednu crkvu. Kada je rekao ja ću graditi svoju crkvu, on nije mislio na instituciju ili denominaciju, nego na narod Božji koji njega slijedi. Zato su u Antiohiji kršćani najprije nazvani Hristijanoj, to jest oni koji su Kristovi. Ovogodišnje geslo koje nas je vodilo, istina zbog epidemioloških mjera u suženom broju ekumenskih hodom po crkvama grada Osijeka, dalo nam je promišljati niz pitanja. Upravo na temelju teksta iz Evanđelja po Mateju, drugoga poglavlja, drugoga retka, promišljati jesmo li mi kršćani i danas svjetlo jedni drugima, kao što je to bila zvijezda koju su slijedili mudraci. Jesmo li mi kršćani darovi jedni drugima kao darovi koje su magi mudraci donijeli našemu gospodinu? Ovogodišnja svjetska molitvena osmina za jedinstvo kršćana održava se od 18. do 25. siječnja pod biblijskom gestom Vidje smo gdje izlazi zvijezda njegova, pa mu se dođo smo pokloniti, kojeg su izabrali kršćani Bliskog istoka, a ujedno su i pripremili molitvene materijale.